Bok, ja sam Karlo Erhard, treniram u atletskom klubu Slavonija Žito, treniram kod trenerice Ivane Vuković i bacam koplje. Danas ću vam pokazati vježbe za tijelo tijelo. Prva vježba su čučnjevi. Ako želite otežati svoje čučnjeve, možete uzeti uteg ili kanister s vodom. Ja ću raditi čučnjeve sa utegom. Ako vam je to preteško, možete raditi bez. Radimo 15 ponavljanja. Iduća vježba su čučnjevi sa jednom nogom. To morate raditi sa nekom stolicom ili možete staviti nogu na neki kauč. Stavite jednu nogu povišeno, druga vam je napred i radite čučnjeve 10 komada. Pokušajte dodirniti sa nogom koja je u zraku na povišenom pod. To radimo i sa drugom nogom. Isto pokušajte s tom nogom dodirnuti pod koljenom. Iduća vježba su povišeni sklekovi. Ako ne možete raditi povišene sklekove, možete raditi normalne sklekove i možete raditi sklekove sa koljenom. Ja ću raditi povišene sklekove. To je vježba za prsa. Radimo 10 komada. Poslije toga idu propadanja, njih radimo 15 ponavljanja. Kod propadanja morate staviti ruke na neki povišeni element ili kauč i spustiti se i dignuti se gore. Pokušajte nogama dirnuti pod. Ako želite otežati si ovu vježbu, možete ih otežati tako da noge stavite ili na neku stolicu ili na neki povišeni element. Iduća vježba su dijamantni sklekovi. Njih radimo 10 ponavljanja. Dođete u poziciju skleka kod te vježbe. Stavite ruke u poziciju u izgled dijamanta i pravite sklekove. Iduća vježba su isto sklekovi, ali za bicepse. Dođete u poziciju skleka normalnog i okrenete ruke što bliže svojim kukovima. 10 ponavljanja tih sklekova. Ako ne možete napraviti 10 ponavljanja, možete smanjiti broj ponavljanja na 5. Iduća vježba je za trup. To je plank ili izdržaj. Stanete u plank,
on ovako izgleda. Pokušajte biti ravni. Ako želite otežati ovu vježbu, možete dizati noge. Radimo 45 sekundi. Iduća vježba je za trbušne mišiće. Sjednete na pod, ruke stavite pored kukova, malo se nagnete, skupite se i spržite se. To radimo 45 sekundi. Ako vam je teško raditi ovom brzinom, možete se prilagoditi, možete ići malo sporije. Ako vam je teško, možete sekundu odmora, uzmite dah i nastavite raditi. Došli smo do zadnje vježbe, ona uključuje skoro cijelo tijelo. To su marinci, njih radimo 10 ponavljanja. Ako neko ne može raditi marince sa sklekom, može samo skočiti i doći u poziciju skleka, vratiti se nazad. Ako neko želi otežati svoj marinac, može skočiti s nogama na prsa i vratiti se. Obični marinci su normalni skok i sklek. Ja ću raditi otežanu verziju. Idemo 10. To je sve od mene za danas. Kako biste upotpunili ovaj trening, probajte napraviti još jednu seriju ovih vježbi koju sam pokazao. Ostanite kod kuće i trenirajte. Pozdrav!